Prirodni rojevi pčela česta su pojava u ovom periodu godine. Dijeljenje pčelinjih zajednica odvija se tako što se iz jedne košnice izdvoji dio pčela. Te pčele napuštaju košnicu i kreću u potragu za drugim skloništem. Jedan od takvih rojeva spustio se na voćku pored naše kuće. Naravno, odlučili smo ga smjestiti u košnicu i ostaviti u našem voćnjaku, te pomoći mu da se razvije do kraja godine. Skidanje rojeva sa drveta nekada zna biti teško, jer često se spuste na visoke grane, pa ovaj posao može biti i opasan. Pčele se najčešće stresu sa grane, a teža je situacija kada se pčele smjeste blizu debla. Kako bi privukli pčele, koristiti ćemo se okvirom koji ćemo izvaditi iz druge košnice. Izabrati ćemo okvir na kojem je smješteno mlado leglo i nešto meda. Sa njega ćemo naravno skinuti pčele i donijeti ga kod roja. Pčele iz roja, kada primijete sače sa leglom, odmah počinju da prelaze na njega. U jednom trenutku će i matica preći na taj okvir i tada ćemo ga zajedno sa pčelama staviti u malu košnicu koju smo pripremili. Kako bi obavili ovaj posao, dobro je imati odijelo za pčele, ali u fazi rojenja pčele su jako mirne i često bezbjedno možemo raditi oko njih. Bitno je samo da smo mirni i pčele se neće uzrujavati. Ukoliko se bolje zagledamo na okvir, možemo primijetiti i maticu kako prelazi preko pčela i traži siguran smještaj. Sada, kad smo se uvjerili da je matica na okviru, možemo ga staviti u košnicu. Maticu često zovemo i kraljicom. Ona je najbitnija pčela u zajednici i o njoj ovisi kako će se razvijati čitava zajednica pčela. Nekada u roju mogu biti 2 ili više matica, pa ćemo postaviti košnicu blizu ostatka pčela da bi što više prešlo u nju. Budući da je matica već u košnici, ovu radnju možemo i preskočiti. Ipak malo ćemo im olakšati potragu za novim domom. Ovaj roj nije velik, pa će biti dovoljna mala košnica u koju stane 5 okvira. Za sada u košnici imamo jedan okvir sa izrađenim sačem, a kasnije ćemo dodati neizgrađene okvire. Biti će ovo nova radna snaga za oprašivanje cvjetova na našem voću i povrću. Velik broj pčela se već pridružio matici i ušli su u košnicu, pa ćemo je smjestiti ispod drveta i zatvoriti. Ostaviti ćemo prostor kroz koji će pčele moći bezbjedno ući u košnicu. Dio pčela je ostao na stablu voćke, pa ćemo malo protresti drvo da bi pčele poletjele i pridružile se ostalim pčelama u košnici. Ako to ne napravimo, pčele će same u jednom trenutku shvatiti da među njima nije matica i krenuti u potragu za njom. Ako košnica bude u blizini, lako će ju pronaći. To se može vidjeti u sljedećim kadrovima. Velik broj pčela polijeće i traži lokaciju na kojoj je matica. Primaknuti ćemo košnicu drvetu i pričekati da pčele uđu. Ovo može trajati, ali do noći će sve pčele biti u košnici zajedno sa maticom.
Važnost pčele u prirodi je velika. Ona je nezamjenjiva kao oprašivač mnogih biljnih kultura i čovjek mora pomoći da pčele opstanu. Pčelarstvo je plemenita djelatnost i svaki proizvođač voća i povrća bi trebao imati svoje pčele. Proizvođači sa različitim hemijskim tretmanima koje vrše nepravilno i u vrijeme kada biljka cvjeta prave velike štete pčelama. A mi ćemo u svojim videima često pričati o pravilnom načinu primjene hemijskih sredstava. Želimo ljude educirati kako pravilno koristiti preparate za zaštitu biljaka, a da ne naštete pčelama i drugim korisnim živim bićima. Vjerujemo da većina ljudi nije ni svjesna da šteti pčelama i nadamo se da ćemo uspjeti razviti svijest da svatko na svoj način pomogne pčelama. Sada kada su se pčele smirile, dodati ćemo im okvire na kojima će izgraditi saće i u koje će matica položiti jajašca. Na novim okvirima su satne osnove koje su izrađene od pčelinjeg voska. Ova košnica biti će dovoljna za prvih nekoliko sedmica boravka pčela u njoj, a kasnije ćemo pčelama obezbijediti više prostora. Ovu zajednicu ćemo navečer odnijeti u naš voćnjak gdje će se razvijati sa ostalim pčelinjim zajednicama. Malo ćemo joj pomoći tako što ćemo dodati šećerni sirup u hranilicu. To radimo jer zajednica treba hranu za razvoj i dodatnu energiju za izgradnju okvira u koje će smjestiti novo leglo. Za nekoliko dana ćemo provjeriti da li matica leže jaja u te okvire i pratiti ćemo da li je sve u redu sa zajednicom. Ostanite s nama i kroz naše videe pratite naš rad. Mi se nadamo da ćemo biti zanimljivi, a svakako ćemo se truditi da pokažemo teme iz kojih će naši pratioci nešto korisno naučiti. Zato vas i pozivamo da nas podržite i da zapratite naš kanal. Ostavite nam komentar jer nam puno znači vaše mišljenje.